Dobar dan svima. Danas ćemo govoriti o tome kako iskoristiti neku GIF sliku kao predložak za crtanje po linijama objekta na slici. Naravno, Kornjača će crtati crte po našem programu u logu. Prisjetimo se videa s indeksom 4R44S, gdje smo pojasnili postupke preuzimanja PNG datoteke i pretvaranja iste u GIF datoteku pomoću grafičkog uređivača IrfanView. Sada ćemo postupak pretvaranja pojasniti i u aplikaciji bojanje, to jest MS Paint. Već imamo datoteku Teslinog kamiona u PNG obliku. Preuzeli smo ga s interneta. Otvorimo datoteku pomoću aplikacije Bojanje i obavimo dvije radnje nad njom. Prva radnja je promjena veličine. Pogledajmo kako. Znači, imamo kamion kojeg smo učitali u Bojanje i vidimo da je on prevelik za logografički dio zaslona. Pokušat ćemo najprije ga smanjiti na veličinu koja bi bila dovoljna za manipuliranje u grafičkom dijelu loga. Vidimo da je veličina 100%, prema tome ako smanjimo malo na 50%, vidjet ćemo kompletnu sliku kamiona. Idemo je najprije označiti i odabrati. Pri tome ćemo pripaziti da obrubimo kamion što je bliže moguće svim točkama koje se moraju vidjeti. Znači, ne previše, kako ne bismo onda morali manipulirati sa čitavim papirom. Mene zanima samo kamion. Dakle, to je stvar procjene. Nađite negdje poziciju za koju mislite da je dobra i označite kamion. Vidimo da je nešto malo kamion prešao sa par piksela iznad gornjeg obruba. Idemo to ponoviti. Kliknemo izvan područja izbora i pokušamo ponoviti izbor, ovaj put nešto preciznije. Kad smo to obavili, dobili smo dovoljno precizno. Ovaj kamion trebamo smanjiti, ovaj izbor trebamo smanjiti. Odemo do donjeg desnog dijela u točku i počinjemo smanjivati kamion koliko mi odgovara. Pripazite da zadržite odnos proporcija, znači smanjujemo na određenu veličinu za koju mislimo da je dobra. Uzmemo kamion i prebacimo ga što bliže gornjem lijevom kutu papira. Kliknemo kad smo to obavili izvan područja izbora i sada idemo smanjivati papir. Znači, najprije smo smanjili kamion, sada idemo smanjivati papir. Kad smo smanjili papir na veličinu koju smatramo dobrom, imamo sada smanjeni kamion u smanjenom papiru. Pogledajmo kako to izgleda 100%. Znači, ovo je 100% veličina, otprilike tako će ići i kamion po našem crtežu kojeg će izrađivati Kornjača. Druga radnja je pretvaranje ili pretvorba u GIF. Možemo nešto malo smanjiti, samo bojanje koliko mi dozvoljava, da bismo došli do izbornika. Dakle, imamo našu prvu sliku u PNG obliku, koja je i dalje ostala u PNG obliku, ali smo je smanjili
kako bismo je mogli sada pretvoriti u GIF. Pretvorba u GIF je jednostavna datoteka, spremi kao i izaberemo GIF za oblik koji želimo dobiti u ovoj pretvorbi. Idemo spremi u obliku i izaberemo GIF kao željeni oblik. Zadržao se naziv Tesla Cybertruck, ali smo pretvorili u GIF. Izabrali smo da se pretvori u GIF. Završimo postupak sa spremi. Slijedi nešto što moramo prihvatiti, a to je upozorenje samog Painta. Najprije da ćemo izgubiti prozirnost kao svojstvo GIF slike. Naime, GIF slika može imati i prozirne površine. Kako smo mi uzeli PNG izvor, pretvaramo u GIF, bojanje nas upozorava da bismo mogli prozirnost izgubiti. Mi ćemo to prihvatiti jer nama prozirnost ne treba i nakon toga slijedi drugo upozorenje koje će nam reći kako ćemo izgubiti kvalitetu boje ukoliko nastavimo snimati u GIF formatu. Dakle, PNG i GIF format nisu potpuno isti. Međutim, mi ćemo prihvatiti to i završiti postupak jer nam je GIF potreban. Kad smo obavili tu radnju, možemo zatvoriti Paint i pogledati da smo osim PNG slike dobili sada u mapi i GIF sliku. Vidite da nisu iste dimenzije, ali smo zadovoljni jer imamo sada GIF datoteku s kojom možemo dalje raditi. Kad smo obavili pripreme, otvorimo FMS logo i učitajmo novu GIF sliku u sam logo. Logu morate ukazati na mjesto gdje se nalazi GIF. No, kako je to promjenljivo, najbolje je pohraniti GIF u istu mapu gdje je i sam logo programski kod. Kako se logo otvorio bez poveznice mjesta ili bolje rečeno mape, upišimo prvu proceduru i spremimo ju u obliku programa u mapu gdje je i pohranjen sam GIF. Pogledajmo kako. Vidimo da smo spremili FMS logo kod kojeg smo nazvali auto u mapu, radnu mapu gdje se nalaze i ove dvije datoteke. Komanda za učitavanje GIF datoteka u logu je GIF load. Dakle, kad smo napisali GIF load, naravno možemo ga napisati i malim slovima, a prije toga clear screen ili CS, kako bismo izbrisali sve što postoji na zaslonu ili u grafičkom dijelu FMS loga. U ovom slučaju to je već prazno, međutim ipak ćemo upisati CS ispred GIF load. Treba upisati naziv datoteke koju želimo učitati. Znači naziv datoteke koja mora biti GIF. Dakle, imamo Tesla Cybertruck GIF.
ovaj naziv moramo u potpunosti napisati ili možemo ga prekopirati iz samog naziva datoteke ako nismo sigurni ili želimo ubrzati postupak. Kad smo to napisali, znači Tesla Cybertruck GIF, to je ova datoteka, idemo završiti postupak i učitati tu datoteku. Dobili smo sliku koja je u GIF obliku. Dakle, kad smo učitali GIF, napisat ćemo sve one komande koje će nacrtati crte preko rubova ovog kamiona. Što to znači? To znači da kornjaču moramo pomicati do određenog mjesta gdje počinje rub kamiona i crtati po tom rubu. Zašto to radimo? Zbog toga jer želimo nacrtati obrub ili crte kamiona kako bismo na kraju izbrisali GIF predložak i imali program koji zapravo crta ovaj kamion i nemamo više potrebu da ga učitavamo kod pokretanja programa. Da vidimo kako ćemo to obaviti. Dobro je imati uređivač teksta otvoren s procedurom auto za koju smo rekli da će biti super procedura. Dakle, idemo napisati novu proceduru koju smo se dogovorili da će se zvati SASIA. Nemojte zaboraviti odmah end napisati i u toj proceduri ćemo početi pokretati kornjaču kako bi ona crtala po rubovima kamiona. Ovdje ćemo to učiniti vrlo jednostavno i nacrtat ćemo samo dvije crte jer ne želimo dati gotovo rješenje. Kao što znamo, treba uvijek izaći van sa datoteka, spremi i izlaz, da bi logo interpreter zapravo shvatio da postoje dvije nove procedure. Vratimo se natrag u sam kod. Kad smo otvorili ponovo uređivač, moramo naravno i pozvati SASIA na izvršenje. Znači, kad pokrenemo auto, onda ćemo pokrenuti ujedno i SASIA proceduru, jer ona se nalazi kao sadržaj same procedure auto. Počinjemo pisati logo komande za upravljanje kornjačom. Vidimo da kornjača najprije mora podignuti olovku i pomaknuti se za određen broj koraka da bi nacrtala ovaj rub ili ovu crtu. Ajmo to učiniti. Pen up. I sad dolazi do našeg pretpostavljanja. Idemo napisati FD recimo 50. I onda ćemo napisati pen down. Provjerimo jesmo li pomakli dobro kornjaču. Izlazimo van, datoteka, spremi i izađi i pokrećemo auto. Nije potrebno pisati velikim tiskanim slovima. Dobro je, znači pomakli smo kornjaču dovoljno da se nađe na samom kutu ovoga odbojnika i sad bismo trebali samo jednu crtu nacrtati. Međutim, kako bi nam bilo jednostavnije, namjestit ćemo debljinu pera malo deblju da bude vidljivije. Inače, to je set pen size 3. Znači, kad smo kliknuli na namjesti, onda kao da smo napisali set pen size 3. Također ćemo namjestiti boju pera, neka bude crvena. Ili da smo pisali komandu, napisali bi set pen color 255.00 u zagradama, uglatim zagradama, gdje je prvi broj 255 komponenta red, drugi green i treći blue. Znači red, green, blue. Crvene ima najviše, a zelene i plave nema, pa smo ostavili nula. To je čista crvena boja. Vratimo se natrag u editor.
I vidimo da smo stali, znači, točno na mjesto koje nam je potrebno. Pen up FD50, pen down. Idemo sada nacrtati prvu crtu. Možda je dobro pritisnuti Enter kako bismo u novoj liniji pisali ostalo. Ja pretpostavljam da je potrebno ići opet za 50, znači FD50. I onda ćemo predvidjeti ili pokušati pogoditi za koliko stupnjeva se kornjača mora okrenuti kako bi slijedila ovaj gornji rub kamiona. Ja ću pretpostaviti da je to 45 stupnjeva i nakon toga ću poslati kornjaču naprijed, opet za određen broj koraka po pretpostavci. Ako je ovo bilo 50, pretpostavljam da je rub ovaj 130. Znači, upišem 130 i idem provjeriti jesam li pogodio. Kao što vidimo, nisam uopće pogodio. Zašto? Zato jer sam pogriješio, prije toga je trebalo napisati CS auto. Međutim, ukoliko sada samo napišemo CS auto, onda ćemo izbrisati kamion i više ga nećemo vidjeti. Ako smo najprije učitali kamion, onda ga moramo ponovo učitati. Međutim, da ne bih stalno radio isti postupak, najbolje je u samoj proceduri auto napisati GIF load. Dakle, učinimo to. Vratili smo se u editor, došli iza linije tu, stisnut ćemo Enter i upisat ćemo komandu GIF load, navodi znak Tesla Cyber Truck.gif. Morate napisati .gif, ne smijete zaboraviti. Često se pitamo zašto nema drugog navodnog znaka, zato jer je to pravilo pisanja ili sintaksa u logu. Znači, samo jedan navodni znak ispred jedne riječi. Provjerimo jesmo li pogodili. Zapravo vidimo i po samom crtežu da nismo, da bi vjerojatno trebalo ispraviti malo kut, pa ću ga ja povećati sa 45 na 55. Idemo provjeriti. Pokrenuli smo CS i auto i vidjeli da smo relativno dobro pogodili. Znači, još malo moramo zakrenuti ovu kornjaču i još malo više koraka da bi došla do vrha ovog kamiona. Upišemo umjesto RT55 60 i pokrenemo još kornjaču za 10 koraka više, znači 140. Međutim, idemo dalje pretpostavljati. Nakon toga ćemo se opet okrenuti za neki stupanj. Treba pogoditi koliko. Idemo napisati 30 i opet pokrenuti kornjaču naprijed. Znači, sad se nalazimo, pretpostavljamo, u ovom vrhu kamiona. Okrenuli smo se da se izravnamo sa bridom kamiona i moramo odlučiti koliko je ovaj brid dugačak. Ako je ovaj brid bio dugačak 140, onda pretpostavljam da bi ovaj bio 150. Znači, napišemo 150 i provjerimo jesmo li pogodili. Kao što vidimo, nismo pogodili i opet moramo ispraviti za koliko još naprijed. Ja ću pretpostaviti da je to 10 koraka i za koliko stupnjeva još više se mora okrenuti kornjača u desno. Idem pretpostaviti da je to još više 15 stupnjeva. Dakle, idemo otvoriti editor ili uređivač teksta. Ispravljamo. Ovdje je ipak nešto veća dužina, znači 140, rekao sam 150, i kornjača bi se trebala umjesto RT30 za jedno 15 stupnjeva više, a možda i 10. Idemo najprije pokušati sa 10, znači za 40. Provjeravamo.
i izgleda da još nedostaje možda jedan stupanj i naravno još veća duljina ovoga ruba gornjeg krova kamiona. Ispravljamo. Prvo RT ne 40, nego probajmo, pokušajmo, jer drugačije niti ne možemo, upisati 41 stupanj i ovdje ćemo pretpostaviti da ima sigurno još 25, ako ne i 30 više. Ajde idemo 30 napisati, 180. Provjerimo. Dakle, još više stupanj je relativno dobar, međutim ja bih stavio ipak još jedan stupanj više i duljinu još popravio. Znači, 42 stupnja i ne 180, nego očito 200. Provjeravamo, pokrećemo i točno. Naravno, nećemo nastaviti dalje u ovom videu, nego će to ostati vama da sami pokušajte do kraja nacrtati ovaj kamion, s time da moramo znati da je kotač kružnica, pa ćemo morat njega posebno izraditi u onoj proceduri kotac. I na kraju, kad otvorimo editor, moramo u njemu izmijeniti nešto kako se ne bi više, znači kad završite čitav crtež, kako se ne bi više GIF učitavao nepotrebno. U editoru ili uređivaču teksta smo. Sad je pitanje, pretpostavimo da ste nastavili dalje pisati sasija. Rekli smo da treba još napisati proceduru tu kotac. Unutra ćemo imati najvjerojatnije circle ili nešto drugo što će vas dovesti do toga da će se crtati i kotači. I naravno morat ćete se pozicionirati na mjesto gdje se circle može izvesti, a to je prva točka i druga točka. Međutim, to morate sami obaviti. Znači, kako ćemo onesposobiti ili onemogućiti logo da nam ne nastavi dalje učitavati GIF kad ga zacrtamo ili nacrtamo sami pomoću programa. Vrlo jednostavno, ili ćemo izbrisati GIF load komandu ili ćemo je privremeno isključiti tako da upišemo ispred točku zarez. Dakle, točka zarez sada je pozelenila čitavu ovu liniju i ona je postala neaktivna. Ona se više ne izvodi. Ukoliko nam ponovo treba, onda ćemo izbrisati točku zarez i GIF load će opet obaviti posao učitavanja slike. Dakle, isključimo pomoću točke zareza. Idemo provjeriti što sada imamo. Dakle, CS auto. I vidimo da kako više ne učitava GIF, ostaje nam obris tog kamiona pod pretpostavkom da ste vi završili čitav posao. Toliko za danas. U nastavku, u sljedećem videu, ćemo pojasniti kako tako nacrtan kamion se može pokretati i to na dva načina. Najprije sam GIF, ovaj koji je GIF load učitao u logo, znači njega ćemo pokretati, a nakon toga ćemo, kad obavimo sve obrise, pokretati samo obrise. Zašto je to dobro, objasnit ćemo, ili zašto je bolje crtati pomoću obrisa, objasnit ćemo u sljedećem videu. Hvala na pažnji.